Guten Abend und willkommen an den Tagebuch von NIND TV. Da oprostite na mom luksemburškom. Ovako bih vas, poštovani gledatelji, pozdravio da sam novinar i urednik iz Luksemburga. Ali kako živim i radim u Hrvatskoj, želim vam dobru večer i dobrodošli u Dnevnik N1, u kojem ću vam kasnije objasniti zašto ovakav početak emisije. Evo tema dana. Prijatelji Hrvatskoj val štrajkova, liječnici i suci nakon prošlogodišnjih povišica nisu zadovoljni novim sustavom plaća i traže još. Vlada kaže da će razgovarati. Evo što još donosimo od Dnevnika. Još jedan uhićeni zbog premlaćivanja maloljetnika u Vukovaru, ukupno petorica, dvojica od njih bili u grčkom zatvoru zbog nereda. Dar vlade na N1, Plenković rekao da N1 u Hrvatskoj radi polulegalno, ministrica kulture i medija objasnila da se to po dubrovački kaže on kraj zakona. Domovi za stare i nemoćne drastično digli cijene. Neki korisnici primorani iseliti jer ne mogu platiti. Nekoliko godina stara zgrada Zagrebačke muzičke akademije i dalje se raspada, traže pomoć države za skupo održavanje. Prijatelji Hrvatskoj, mjesecima prije parlamentarnih izbora val štrajkova. Iako su prošlog travnja liječnici nakon prosvjeda postigli brz dogovor s vladom, nezadovoljni su neslužbenim najavama o visini koeficijenata koji se pripremaju u novoj uredbi prema novom zakonu o plaćama. Tvrde i da ništa od obećanog nije ispunjeno. I iako više ne spominju da njihova kuća gori i da prosvjeduju u prvom redu zbog stanja u zdravstvu i pacijenata, a ne samo plaća, najavljuju nove akcije. Samo inzulin trebate. Za niz pacijenata pobrinut će se putem telefona, a onda će i deseci stići na pregled. Dobro, vaše grlo je mirno. Doktorica Potočki Rukavina kaže, kao i svaki obiteljski liječnik, opet je pretrpana poslom. Danas imam naručeno 40 pacijenata u moje čekaoni, međutim, do sada, 2 sata je, ja sam i već 30-ak obavila, što telefonom, što ulaskom u moju ordinaciju, što na neki drugi način porukama, znači sigurno ću ih primiti daleko više nego što je to standard. A novo nezadovoljstvo izazvale su i neslužbene informacije o novim koeficijentima koji se pripremaju u vladinoj uredbi o plaćama. Ovdje nam se 5%, a službena inflacija 8%. Mi zaista ne vidimo gdje je tu povećanje i poboljšanje uvjeta za cjelokupno liječništvo u Republici Hrvatskoj. Mislim da je to zaista ponižavajuće i prema liječnicima i prema tom korpusu koji zaista je bio strpljiv radi naših pacijenata. Da je 5% ponižavajuće, poručuju i Hrvatski liječnički sindikat kao i ostale liječničke krovne udruge. Mi mislimo da je 20% iznos s kojim ćemo mi doći tek otprilike na neku nulu. Dakle, nešto ispod čega ne možemo pregovarati. U travnju su s vladom postigli dogovor, ali kažu od toga nije ispunjeno ništa. Prošla je godina bila godina neispunjenih obećanja i najvećeg odlaska liječnika iz Hrvatske. Prošle godine u inozemstvo otišlo je raditi najviše liječnika do sada od ulaska u Europsku uniju, čak 148 hrvatskih liječnika napustilo je naš sustav i otišlo raditi u inozemstvo. To je kao da je jedna opća bolnica Koprivnica ili Bjelovar ostala bez liječnika, a velik broj obiteljskih liječnika uskoro odlazi i u mirovinu. U idućih 5 godina 37% liječnika otići u mirovinu, a nema ih tko zamijeniti i da će više od 1 milijun pacijenata ostati bez svog temeljnog liječnika. Do kraja tjedna traže službeni primjereni prijedlog koeficijenata za liječnike. Koliko u navedenim rokovima to sve što smo naveli ne bude riješeno i počet ćemo s pripremama za sve obuhvatne sindikalne akcije, uključujući i štrajk. A ministar Beroš odgovara da uredba još nije gotova, ali da će koeficijenti biti adekvatni. Reći ću vam, prema sada predloženom modelu koji je još uvijek u radnoj verziji, ta povećanja su od 6 do 39,8%. Nisu svima isti i ne mogu biti svima isti. Beroš je također najavio da takozvani robovlasnički ugovori za specijalizante odlaze u povijest, a s krovnim liječničkim udrugama sastat će se krajem idućeg tjedna.
2023. godine Vlada Republike Hrvatske u sastavu zdravstva osigurala je dodatnih 226 miliona za povećanje plaća. U 2024. planiramo još 230 miliona eura, što je nikad viđeno. U fokusu su njihovog truda, kaže ministar Beroš, pacijenti koji trebaju primjerenu skrb i koji svaki dan osjete koliko liječnika nedostaje. I oni kažu povećali bi plaće liječnicima. Ja sam na mobitelu 56 poziva i nisam uspio, morao sam doći. Nisam mogao lijek naručiti. Zar to nije preopterećenje? Da ostanu tu, povećati plaće i uvjete rada, i to je osnov ne samo za liječnike, nego općenito. Da, svima trebaju veće plaće, svjesni su mnogi, ali očito je puno onih, pogotovo u zdravstvu, koji neće biti zadovoljni novim koeficijentima. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Činilo se prije pola godine da su se s Vladom dogovorili i suci koji su dobili povećanje plaće u prosjeku od 500 eura, pa su primanja nekih uz bok premijerovim i predsjednikovim. Suci žele da se ispune i druga obećanja koja im je tada dao ministar pravosuđa Ivan Malenica. Ako do dogovora u roku od 7 dana ne dođe, ne isključuju i novi bijeli štrajk. Iz Vlade odgovaraju da ne vole ultimatum. Čekali su mjesecima, ali nisu dočekali obećano. Nakon bijelog štrajka prošle godine, suci su uspjeli izboriti veće plaće, ali kažu nije dovoljno. Nikakav ultimatum, nikakva ucjena, nikakvi rokovi. Mi samo kažemo, strpljivi smo, čekamo, razgovaramo, ali dajte da taj razgovor doista ima neku konkretnu ponudu o kojoj ćemo razgovarati. Za Vladu ultimatumi ne dolaze u obzir. Ogromno povećanje plaća sucima prošle godine. Ministar Malenica je dobio zadatak da razgovara sa sucima o daljnjem radu na unapređenju njihovog položaja. Mi smo inače poznati da volimo ultimatume. Dakle, isti ljudi koji su dobili znatno veću plaću nego što su imali do lani. Ne znam uopće kakva je to formulacija. Ministarstvo pravosuđa objavilo je nedavno i kolike su trenutne plaće sudaca, pa tako oni na općinskim sudovima imaju u prosjeku 2200 eura, suci županijskih sudova 2600 eura, visokih sudova 3000 eura, dok suci Vrhovnog suda imaju plaće 3500 eura. Unatoč povećanju od prosječno 500 eura u svibnju, ministar im je obećao i izmjene zakona, indeksaciju plaća, kao i daljnje razgovore o materijalnim pravima. Bliže se izbori, novi štrajk ne bi mogao doći u gore vrijeme. Doista ne razmišljamo i ne postupamo na način da kalkuliramo jel to ima veze s izborima, nikakve to na nas nema utjeca. Problemi u sustavu postoje, vide to i osjete na svojoj koži građani, ali i odvjetnici. S jedne strane pitanje plaća svih u sustavu, s druge sporost u postupcima. Pa baš i ne. Ako mi možemo živjeti sa malim mirovinama, mogu i oni sa velikim plaćama, tako da... Evo, mi sad čekamo isto tu to ročište, tu ostavinsku raspravu nekih 9 mjeseci. Moglo je to i prije. Mislim da je tu i nekakva motivacija i plaća, što svakako je vrlo važan faktor u zapravo njihovom radu. A isto tako bi recimo ukazala i na službenike koji su doista potplaćeni. Odvjetnici su sigurno suglasni da sucima plaće povise. Plaće su enormno niske, ali je drugi problem duljina trajanja postupka. Željeli bismo da se i o tom povede računa. Svaki ozbiljniji postupak je 10 godina, najmanje. Suci više ne žele da dogovori o njihovoj plaći ovise o odluci i volji Vlade, ove ili bilo koje sljedeće. Zato inzistiraju na uspostavljanju objektivnih kriterija za indeksaciju plaća. S takvom su se pritužbom javili i Europskoj komisiji. Tu ističu da njihova primanja, njihove plaće ni izdaleka ne odgovaraju onim visinama plaća i primanja koje primaju suci u Europskoj zajednici, dakle u Europskoj uniji, i da temeljem te odgovornosti koju njihov položaj i status ima, bi trebali imati veća primanja. Iako to trenutačno nije opcija, ako se njihovi zahtjevi ne ispune, novi štrajk nije isključen. Ali to ne bi bilo dobro, ističe Viktor Gotovac. Po meni bilo kakvo djelovanje štrajka sudaca bilo bi zapravo nezakonito. Oni nemaju sindikat, oni su dužnosnici, nisu radnici. Međutim, pitanje je bili naši sudovi koji odlučuju de facto sami o sebi, odnosno o svojim plaćama, taj štrajk onda
utvrdili nezakonitim. Tu naravno vidite taj paradoks da kadija traži, kadija sudi. Nakon dvotjednog štrajka sudaca i višetjednog štrajka pravosudnih djelatnika prošle godine, novo zaustavljanje rada u sustavu koji ionako ima brojne probleme ne bi bilo dobro. Za odluku je ostalo manje od tjedan dana. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije donosimo. Domovi za stare i nemoćne drastično digli cijene, neki korisnici primorani iseliti jer ne mogu platiti. Policija je uhitila ukupno 5 osoba osumnjičenih za premlaćivanje šestorice maloljetnika u subotu u Vukovaru. Trojica jučer uhićenih mladića u dobi su od 24, 22 i 20 godina i sudjelovali su u premlačivanju tih maloljetnika nanijevši im tjelesne ozljede, dok je još jedna jučer privedena osoba, 20-godišnjak, za kojeg se sumnja da im je pomogao nakon izgreda. Svi su predani pritvorskom nadzorniku te su protiv njih podnesene kaznene prijave. Ranije je u subotu uhićeni 23-godišnjak kojem je određen istražni zatvor. Neslužbeno među napadačima su i dvojica huligana koji su zbog nereda u Grčkoj mjesece proveli u tamošnjem pritvoru te se uz velike pravosudne napore u prosincu vratili kući. Mogu samo reći da policijska uprava Vukovarsko-srijemska postupa i radi na području ove županije, Vukovarsko-srijemske. Ovaj događaj se dogodio se u ovoj županiji, u Vukovaru. Utvrdili smo sve okolnosti, sudionik, i kroz to kriminalističko istraživanje ni na koji način nismo se dotakli inozemstva. A sada o pozdravu na Luksemburškom s početka emisije. Jedan premijer jedne države članice Europske unije, premijer Hrvatske, Andrej Plenković, jučer je bez imalo ustezanja izjavio da N1 televizija u Hrvatskoj radi polulegalno. Nije objasnio što ta sintagma točno znači, ali su ga zato danas demantirali i njegova ministrica kulture i medija i Agencija za elektroničke medije i sama N1 televizija. Nas nije uspio uzdrmati, čućete i odgovor uprave naše TV kuće, ali je uspio nemoguće ujediniti cijelu oporbu. Novi udar premijera demokratske države, članice Europske unije, na neovisne medije. Nemate koncesiju, nego ste tako polulegalno ovdje u prostoru Hrvatskom. Pa nemate koncesiju, tu ste negdje na mreži. Prije nego što je pravnik Plenković objasnio što uopće znači pojam polulegalno, demantira ga vlastita ministrica. Vaše poslovanje je legalno. Ono je što se tiče vas kao medija uređeno regulativom i zakonima koji su na snazi u Luksemburgu. Vi potpuno legalno u Hrvatskoj emitirate putem kabela, satelita ili interneta. Premijeru je problem činjenica da N1 nema koncesiju, iako je javno izrazio namjeru da se za nju natječe. Prijavite se na natječaj, kaže ministrica. Na koji natječaj ako natječaj nije raspisan? To nije pitanje za mene, to sam vam već odgovorila. Ali u vašem resoru? Da. Osim što je natjerao ministricu da ga demantira, premijer je svojom izjavom napravio nezamislivo. Ujedinio je kompletnu oporbu, i centar, i desno, i lijevo. To je jedna izjava koja graniči sa glupošću. Dakle, mi znamo da i vlada izdaje akreditacije N1 kao i drugim televizijama za praćenje rada vlade. Vlada ima i druge alate za, ajmo to tako reći, odobravanje legalnosti medija, i postavlja se pitanje zašto bi premijer, koji je pravnik po struci, davao takve izjave, osim ako ne ide u nekom smjeru u kojem idu i neki premijeri od naših istočno-susjedskih država. A mislim da je neprimjerena izjava. Mislim, njegov način komunikacije prema novinarima ovih zadnjih 2 mjeseca pokazuje jednu veliku nervozu, i takav način sa pozicije premijera nije primjeren. To je sigurno. Mislim, mi se možemo slagati ili ne slagati, ali ne može se tako komunicirati s novinarima. On ima zapravo manire Vučića, da on neodoljivo podsjeća na Vučića, i to se pokazuje, jer i Vučić sam ima problem upravo sa N1 televizijom. No ministrica ima razumijevanja za šefa. To je bio jedan usputni komentar koji nije rekao da je eventualno vaše poslovanje nelegalno, jer to nije. Ja bih rekla, recimo, s obzirom da smo u kazalištu, da ste vi on kraj zakona hrvatskih medijskih, recimo. A što on kraj zakona znači? Da u Hrvatskoj ne djelujete sukladno hrvatskim medijskim zakonima, da mi ne znamo, recimo, kao što znamo za druge medije, imate li statut medija ili nemate. U vašem impresumu nema glavnog urednika u Hrvatskoj, nego imate koordinatora programa. Sve je to legalno,
ali je jako važno da to bude transparentno. U prijevodu, sve je ipak po zakonu. Odgovor smo potražili i od Agencije za elektroničke medije. Vijeće i Agencija za elektroničke medije su neovisno regulatorno tijelo u Republici Hrvatskoj u području elektroničkih medija, čiji je rad i nadležnost propisana Zakonom o elektroničkim medijima i Zakonom o Hrvatskoj radioteleviziji, te kao takvi ne komentiramo izjave političkih aktera. N1 televizija i portal nisu pod neposrednim nadzorom Vijeća i Agencije za elektroničke medije, te se na njih ne primjenjuje medijsko zakonodavstvo Republike Hrvatske. Agencija ne bi komentirala, a ministrica kaže da je premijerova opaska o polulegalnom radu netočna. Kad ona dođe od politički najmoćnijeg čovjeka u državi, je li to pritisak na medije? Ministrica odgovara u duhovitom tonu. Uopće ne znam na koji bi način bilo tko od nas mogao na bilo koga od vas vršiti pritisak, pogotovo na vas koji ste u Luksemburgu. Na vas bi možda mogao vršiti pritisak luksemburški premijer. Hrvatski ne može sigurno. Dakle, vi ste apsolutno rasterećeni. Ako bilo ko drugi bi se brinuo oko nekog pritiska, vi kao jedan novinar iz Luksemburga sasvim sigurno tih problema nemate. Ja sam prijavljen u Hrvatskoj, živim u Hrvatskoj. A dobro, a s kim imate da, ugovor premijer, onda? Premijer, ajde da sad ja postavljam pitanje. Premijer isto tako ne može vršiti pritisak na nas, čak i ako se trudi. Šalje poruku nove Hrvatske, poruku promjene. Ovu poruku promjene Andrej Plenković poslao je u veljači 2015. godine hvatajući zalet za preuzimanje HDZ-a. Tada mu je N1 televizija djelovala potpuno legalno. Je li se promijenila televizija ili Plenković? Ilija Radić, N1, Zagreb. A stav N1 televizije iznio je news direktor N1 televizije Tihomir Radišić. Čuli smo i predsjednika vlade i ministricu. Ono što je možda važno i vrlo jednostavno, mislim da i predsjednik vlade i ministrica vrlo dobro znaju da N1 televizija ne posluje polulegalno, već da posluje posve zakonski i legalno. Drago mi je da je to izričito potvrdila i ministrica kulture. Jer je činjenica da je N1 medij koji je registriran u Europi, to je europski medij registriran u Luksemburgu, a time i hrvatski medij. Još jedna važna činjenica, program N1 televizije itekako nadziru hrvatski medijski zakoni. To dokazuju i zapisnici sa sjednica Vijeća za elektroničke medije koje je nekoliko puta raspravljalo ili na zahtjev gledatelja u Hrvatskoj ili na zahtjev samog vijeća program N1 televizije, što samo dokazuje da u bilo kojem trenutku Hrvatska, njeno Vijeće za elektroničke medije, ima pravo nadzirati program N1 televizije, o tome izvještavati regulatora u Luksemburgu i tražiti da se provjeri je li poslovanje pa i program N1 televizije u svakom trenutku u skladu sa svim zakonskim regulativama. Mi smo itekako uvjereni da je, a činjenica ako nekome smetamo zbog postavljanja pitanja, to je prije svega novinarski, a ne politički ili zakonski problem za vladu. Dakle, N1 nije tvrtka koja radi u Luksemburgu, a mi novinari nismo odande, kao što kaže ministrica kulture, i ne živimo u Velikom Vojvodstvu, već u Republici Hrvatskoj. Iako uzmemo li u obzir da je Luksemburg jedna najbogatija država na svijetu, to možda i ne bi bilo tako loše. Pa evo nekih podataka. BDP u Luksemburgu prema Svjetskoj banci 2022. bio je 128.555 eura, u Hrvatskoj, kao što vidite, 16.973 eura, to je 7,5 puta manje za Hrvatsku. Bruto domaći proizvod po stanovniku prema paritetu kupovne moći u Luksemburgu je 156% iznad prosjeka Europske unije, dok u Hrvatskoj doseže 73% prosjeka 27 članica. Luksemburg je dakle u plusu 156% bodova, Hrvatska u minusu 27% bodova, odnosno ispod prosjeka za toliko. Luksemburg je na prvom, Hrvatska na 25. mjesto po paritetu kupovne moći, za nas su samo Mađarska i Bugarska. I za kraj, prosječna plaća u Luksemburgu iznosi oko 5000 eura, u Hrvatskoj 1178 eura. To je točno 4,2 puta manje u Hrvatskoj. I na koncu, minimalna plaća u Luksemburgu od lanskog rujna iznosi 2570 eura. U Hrvatskoj je ona od 1. siječnja 840 eura. Razlika je 3 puta više u korist Velikog Vojvodstva. Ostanite s nama u nastavku emisije Donosimo. Nekoliko godina stara zgrada Zagrebačke muzičke akademije i dalje se raspada. Traže pomoć države za skupo održavanje.
Ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman potvrdio je u emisiji Hrvatskog radija da je platio kaznu od 5300 eura kojom ga je zbog neprijavljivanja isplaćenih dividendi iz više tvrtki kaznilo Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Komentirao je i navode da ima još neprijavljene imovine. Rekao je kako se radi o insinuacijama novinara. Što se tiče nekretnine u Privlaci, kaže da se sva ulaganja u kalendarskoj godini ne prijavljuju narednoj i da će to upisati u imovinsku karticu. Kad je riječ o nasljedstvu u Zagorju, tvrdi da je u posjedu dokumenata i da je objekt legaliziran. Na pitanje kako to da tolika količina imovine nije prijavljena, odgovorio je kako se radi o nasljedstvu iz 2019. i da se radi o propustu, a da je on cijelo to vrijeme fokusiran na posao. Saborski zastupnik i zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta Mario Radić predložio je uvođenje neke vrste vojne obuke u školama, slično nekadašnjem predmetu obrana i zaštita. Na tom predmetu, kaže Radić, djeca bi dobila osnovnu obuku, naučila rastavljati pušku i gađati, nakon toga bi trebalo uvesti obvezni vojni rok od 60 dana. Za početak bi s ovog mjesta zatražio od ministra Fuksa Janušića da sjednu i da pokušaju barem u program srednjoškolski staviti predmet neke kratke obuke i to je nešto što se vrlo brzo može staviti na dnevni red i može biti funkcionalno za početak da barem znaju nekakve osnove. Mi ne smijemo dozvoliti u slučaju nekakve ratne ugroze da naša djeca budu topovsko meso. Tek što su im se od ove godine mirovine nešto i povisile, novi udar na umirovljenike koji su korisnici domova za starije i nemoćne. Neugodna novogodišnja čestitka stigla je na adrese korisnika diljem Hrvatske i to uglavnom u domovima u vlasništvu županija. Ovisno o stupnju njege, cijene usluge u takva dva doma u Šibeniku primjerice porasle su za čak 25%. Jedan od njih posjetila je naša ekipa. U Kate nema polako, iako su joj 94 godine. U Cvjetnom je domu već 7 godina, a uspomena je u ovoj maloj sobi pregršt. A znači mi dobro, sve mi je dobro, lijepo, a samo što je skupo. Od nove godine još i skuplje. Na adresu korisnika Cvjetnog doma u Šibeniku stigla je neugodna čestitka. Cijene su porasle za 25%. Ajme, glava na sviju boli. Glava na sviju boli. Ja imam 3300 penzije sad od čerke. Jedna mora platiti, druga mora platiti. 100 eura više. A ja nema nikoga ovdje da mi košta donese ja. 100 eura, To nije dobro za sviju, nije samo za mene, za sviju, ali gospodin, to je naređenje, tako je došlo i šta šta da napravi. Druge opcije nisu imali, kažu, u upravi doma. Jednostavno, na to smo bili primorani iz niza razloga, jednostavno u protekloj godini došlo je do povećanja svih troškova u domu, kao i do povećanja cijene rada. Prosječna je mirovina 509, a najjeftinija soba sada košta 560 eura, pa će najteže biti onima koji od nje moraju plaćati dom. Plaćam sam, od pensije. Oni koji imaju sinove i kćeri kažu nam pravi su sretnici. A ja imam mirovine samo 2000. U novine dodava pola čer, pola sin. Eto ti ga sreća. I teško je. Da nema čerki, ja ne znam šta bi. Ja ne znam šta bi. Njima je teško. Svaka 1000 kuna mjesečno im uzme od plaće. Teret na sebe nisu mogli preuzeti ni u županiji, koja je osnivač dvaju domova, jer novca, kažu, nema. Sredstva koja su potrebna za funkcioniranje jednog i drugog doma jednostavno u ovom trenutku županija ne može osigurati. Umirovljenicima u ovom slučaju uskočiti ne može ni resorno ministarstvo. Odluka o poskupljenju cijena za smještaj osoba koje same potražuju smještaj u decentraliziranim domovima u nadležnosti je osnivača koji samostalno na svom području donose odluku o povećanju cijena, a ovo ministarstvo nije u mogućnosti utjecati na formiranje takvih cijena niti daje suglasnost za navedeno. A kada neće ni županija ni država, korisnicima doma nije preostalo ništa drugo, nego korak po korak i početi se navikavati na nove cijene. Vesela Šegvić-Kordić, N1 Šibenik. Muzička akademija u Zagrebu grca u dugovima. Za normalno funkcioniranje akademije potrebno je skoro 3000 eura dnevno. Prema navodima dekana Igora Lešnika za Jutarnji list, problem je u tome što akademija ne može upisati tako veliki broj studenata da bi se školarinama nadomjestili financijski gubici. Ministarstvo i sveučilište ne pomažu sufinanciranjem, pa je redovito poslovanje
ugroženo. Održavanje skupe zgrade bez novog plana financiranja nije moguće. Studentima je sve teže ondje studirati. Zgrada se doslovno raspada. Ajmo. I tako je 2014. godine otvoren novi simbol izvrsnosti u Hrvatskoj. Ali i 10 godina kasnije, hram glazbe postao je dom nekim novim vrstama. Vlaga na zidovima, rupe u parketima, prokišnjavanje, pa čak i gljive koje su izrasle u podrumu prije 2 godine. Zapravo ovom tu ispada kao jedan mini botanički vrt. Imamo svega od gljiva, vlage, prokišnjavanja, svega ima. Tako da, zanimljivo nam, nikad nam nije dosadno, uvijek neki novi izazovi tu na fakultetu. A izazovi su brojni. Situacija je katastrofa. Toplije vani nego unutra, kiša pada svaki puka, pada vani, pada i unutra, gljive rastu u podrumu i tako imamo tako tih par finih problema da nam studiranje bude ugodno. Super, hvala, hvala državi na ovom, ovoj zgradi. Grijanje radi pa ne radi pa ga ne uključuju zbog, ne znam, financija i tak, pa su malo poplave na 7. katu. I osjeti se što je sramotno da zgrada stara i 10 godina ima tolike probleme od ventilacije, kiše, svega, to je meni sramota. Jel tako? Bravo. Studirati na hladnoći nije lako. Studiram i glazbenu pedagogiju i pjevanje, tako da mislim da je za pjevače ovo poraz, jer nama je instrument u tijelu i nekako ako je hladno, također se raštimavamo kao i instrumentalisti. Situacija nije bolja ni s druge strane Trga Republike Hrvatske. Evo, ova zgrada se raspada, mi smo u 2 različite zgrade, nemamo dovoljno prostora za probe i tako. Dovodi nas to do šireg problema, slabog ulaganja u umjetnička usmjerenja na sveučilištu. Čini mi se da nikoga nije briga za umjetnost, što je baš malo tužno jer je umjetnost svuda oko nas. Nekako smo se svi navikli da smo mi možda zadnja rupa nasvirali, tako da... I sama ministrica kulture diplomirala je violinu na Muzičkoj akademiji. Kaže, dobro je upoznata s trenutnom situacijom. Dakle, to je jedan sustavni problem koji u prvom redu treba rješavati sveučilište, koje za svaku svoju sastavnicu mora osigurati financiranje. Radi se jednostavno da taj izračun koji je postavljen kao način financiranja, a zbog činjenice da nisu potpisani programski ugovori, to oni kolokvijalno nazivaju glavarinom, jednostavno tako skupu zgradu ne može pokriti s obzirom na malen broj studenata. Upit smo poslali i sveučilištu, ali iz ureda rektora do dnevnika nije stigao odgovor. Iz nadležnog ministarstva znanosti i obrazovanja tek kratko. Održan je sastanak predstavnika ministarstva sveučilišta i muzičke akademije na kojem se razgovaralo o načinima kako bi se moglo pomoći muzičkoj akademiji te će se u što kraćem razdoblju pronaći rješenje. Za N1 dekan akademije Igor Lešnik kaže da je optimističan oko pregovora, a ima li razloga za optimizam bit će jasnije već u petak kada se organizira konferencija za medije o ugrozama djelovanja akademije sa svim njezinim predstavnicima. Tea Mihanović, N1 Zagreb. Prometni kaos u najvećem europskom gospodarstvu u Njemačkoj. Njemački putnici suočeni su s otkazivanjem vlakova u cijeloj zemlji zbog trodnevnog nacionalnog štrajka željeznica koji je organiziran nakon dugogodišnje svađe oko plaća i radnog vremena. Osim željezničara prosvjeduju poljoprivrednici koji također ometaju cestovni promet. Sindikat strojovođa započeo je svoj štrajk u ranim jutarnjim satima nakon štrajka strojovođa teretnih vlakova koji su sinoć prekinuli rad. Štrajkovi će se nastaviti do petka navečer prisiljavajući nacionalnog željezničkog operatera Deutsche Bahn da koristi samo skraćeni vozni red za hitne slučajeve. Tvrtka je rekla da će štrajk utjecati na planove putovanja milijuna ljudi te pozvala ljude da otkažu ili odgode sva putovanja koja nisu bitna. Aber es ist traurig, wenn man im Gesundheitswesen arbeitet. Wir arbeiten in einer Seniorenresidenz und wir müssen zur Arbeit kommen. Ne? Und wenn da jetzt steht, die Bahn kommt und auf einmal kommt die doch nicht, schon ein bisschen blöd. Ne? Mein Zug fährt jetzt gerade nicht. Ich habe eine Viertelstunde gewartet, wurde nichts durchgegeben und der müsste aber eigentlich fahren. Ich warte jetzt einfach auf den nächsten und warte jetzt eine Dreiviertelstunde bei -7 Grad hier im Hauptbahnhof. Im Oktober
hat die GDL vor dem ersten Verhandlungstag angekündigt, dass sie vorher schon über eine Urabstimmung zum Streik aufruft. Es ist für mich eindeutig, dass kein Verhandlungswille da ist, sondern man will die Bahn erpressen. A u Poljskoj eskalira sukob između šefa države i nove poljske vlade. Policija je uhitila u predsjedničkoj palači dvojicu svojih bivših čelnika, ministra unutarnjih poslova i njegova zamjenika. Optužbe protiv dvojice uhićenih imaju kontekst spora kohabitacije vlade i predsjednika iz različitih političkih tabora. Jedan od uhićenih zbog optužbe o zloupotrebi moći na toj poziciji, bivši poljski ministar unutarnjih poslova Mariusz Kamiński, započeo je štrajk glađu. Premijer Donald Tusk optužuje predsjednika Andreja Dudu da ometa pravdu nakon što su dvojica zastupnika koji su trebali biti u zatvoru viđena u palači. Stotine prosvjednika okupili su se ispred predsjedničke palače sinoć na poziv nacionalističke stranke Pravo i pravda, čiji su Kamiński i Vasik članovi. Poljski predsjednik Duda rekao je da je duboko potresen uhićenjima bivših članova vlade te je obećao da neće stati dok ne budu oslobođeni. Muszę państwu powiedzieć, że jako prezydent Rzeczypospolitej, a zarazem człowiek, który wierzy w sprawiedliwą i uczciwą Polskę i ma pełną świadomość tego, że trzeba czynić wszystko, aby nasza ojczyzna taka właśnie była, jestem tą sytuacją głęboko wstrząśnięty. Tym, że zostali osadzeni w więzieniu, mimo prezydenckiego ułaskawienia i że zrobiono to z taką gorliwością i taką brutalnością. Sprawa była od samego początku bardzo kontrowersyjna i dla, myślę, większości opinii publicznej nie było żadnych wątpliwości, że w istocie jest to sprawa polityczna. Ukrajinski predsjednik Volodymyr Zelenski iznenada je doputovao u Litvu. Nakon toga će posjetiti Latviju i Estoniju sljedećih dana. Iznenadni posjet Vilniusu, koji vjerno podržava Kijev, dolazi u trenutku kada se bliži druga godišnjica ruske invazije punog opsega na Ukrajinu. Najavljujući svoj dolazak na X-u, Zelenski je rekao da će idućih dana otići u Baltičke države članice EU i NATO Vojnog saveza. Ukrajinski i litvanski predsjednici razgovarali su o ratu u Ukrajini, potpori Ukrajini i njezine integracije u Europsku uniju i NATO. Російський президент, поки він не зруйнує Україну, він не заспокоїться. Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути. Напевно, ні, тому що це виклик, і війна – це страшна трагедія, і нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. Дякую. Ekvador je pogođen valom brutalnog nasilja. Peruanska vlada proglasila je izvanredno stanje duž svoje sjeverne granice s Ekvadorom dok se razbuktava val nasilja za koji su uglavnom krive kriminalne skupine u susjednoj državi. Premijer Alberto Otarola rekao je da će rasporediti vojne postrojbe kao potporu redarstvenim snagama. Najnoviji primjer eskalacije bezakonja u zemlji je upad napadača u TV studio. Naoružani maskirani gangsteri upali su jučer u studio velike televizijske postaje TC Televizion u Ekvadoru noseći pištolje, mitraljeze i dinamit. Pod prijetnjom vatrenim oružjem naredili su zaposlenicima televizije u studiju da leže na podu prije nego što je prijenos uživo prekinut. Na kraju policijske akcije svi gangsteri su uhićeni, svi taoci osoblje su živi. Ekvadorski predsjednik Daniel Noboa izdao je dekret klasificirajući 22 bande kao terorističke organizacije. He dado disposiciones claras y precisas a los mandos militares y policiales para que intervengan en el control de las cárceles. Acabo de firmar el decreto de estado de excepción para que las Fuerzas Armadas tengan todo el respaldo político y legal en su accionar. Hago un llamado a la ciudadanía, ya que esta lucha es de todos y que también les den su respaldo. Lo que vivimos es una muestra de que las cosas deben cambiar en el país y que las leyes que tenemos no son suficientes para vivir en paz. Por lo que no hay espacio para políticos oportunistas que buscan sacar crédito a costa de una crisis de seguridad penitenciaria. Nosotros no vamos a negociar con terroristas, ni descansaremos hasta devolverle la paz a todos los ecuatorianos. Izrael je intenzivirao napade na južnu i središnju Gazu usprkos najavama da će povući dio vojske i krenuti u kampanju s preciznijim ciljevima i pozivima SAD-a na veću zaštitu civila. Američki državni tajnik Antony Blinken u četvrtom i kriznom posjetu Bliskom istoku od početka sukoba u Gazi.
Posjetio je nekoliko zemalja, rekao je da su mnoge bliskoistočne zemlje spremne ulagati u budućnost pojasa Gaze, ali samo ako bude postojao jasan put prema osnivanju palestinske države. SAD odbacio je bilo kakve prijedloge o preseljenju Palestinaca iz pojasa Gaze i naglašava da se palestinske vlasti moraju reformirati. Osvrnuo se na južnoafričku tužbu protiv Izraela zbog genocida u pojasu Gaze, naglasivši da je tužba bez osnova, ali i da je dnevni broj poginulih u Gazi daleko prevelik. We know that facing an enemy that embeds itself among civilians, who hides in and fires from schools, from hospitals, makes this incredibly challenging. But the daily toll on civilians in Gaza, particularly on children, is far too high. In today's meetings, I was also crystal clear. Palestinian civilians must be able to return home as soon as conditions allow. They must not be pressed to leave Gaza. We believe, and the government of Israel believes, that a diplomatic path is the best way to achieve that security. And that's exactly what we'll continue to pursue. Majka bivše američke prve dame Melania Trump, Amalia Knauss, umrla je u dobi od 78 godina, objavio je bivši predsjednički par na društvenim mrežama. Amalia Knauss bila je snažna žena koja je uvijek bila mila, topla i dostojanstvena. Bila je potpuno posvećena suprugu, kćerima, unuku i zetu. Neizmjerno će nam nedostajati i nastavit ćemo poštovati i voljeti njezinu ostavštinu, napisala je bivša prva dama jučer navečer na platformi X. Njezin godinu dana mlađi zet, Donald Trump, napisao je na svojoj mreži Truth Social da je to bila vrlo tužna noć za cijelu obitelj. Opisao je Knauss kao sjajnu i lijepu majku koja će nedostajati obitelji. Knauss je iz Slovenije i bila je zaposlena u tekstilnoj industriji. Ona i njezin suprug Viktor živjeli su u SAD-u, često su uviđani u Washingtonu nakon što je njihov zet postao predsjednik 2017. Knaussovi imaju kuću u Slovenskoj Sevnici gdje je Melania Trump pohađala osnovnu školu. I dalje smo u hladnom valu. Meteo alarm Državnog hidrometeorološkog zavoda upozorava na niske temperature. Tijekom noći se očekuje i do minus 10 u nekim dijelovima zemlje. Detalje ima Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Hladan zrak i dalje se zadržava nad našim područjem. Temperature se u noćnim i jutarnjim satima ponegdje na kontinentu spuštaju i desetak stupnjeva ispod nule. Minusa ima i duž obale Jadrana na moru. Dojmu hladnoće doprinosi i snažna bura. Stoga vidimo i upozorenje na postojeći hladni val koji može utjecati po zdravlju osobito osjetljivih skupina ljudi, male djece, starijih, kroničnih bolesnika. Spomenula sam da vjetar još pojačava taj dojam hladnoće, a vjetrovito nam je zbog razlike u tlaku ovog ciklonalnog vrtloga jugoistočno od nas, dok se sa sjeverozapada Europe pruža greben anticiklone. Što se noći tiče, možemo reći da će prilike biti stabilne, smanjivat će se ta naoblaka i na području unutrašnjosti, no treba računati lokalno i na maglu i na niske oblake, vedro duž obale Jadrana, pa će sutrašnji dan početi obiljem sunca na moru. Što se kontinentalnih predjela tiče, treba istaknuti da će drugi dio dana ponovno rasti na oblaka kako će se oblačiti sa sjevera i isto tako treba reći da će pojačati vjetar u večernjim satima, ponegdje umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak, na moru ponovno bura u jačanju, osobito prema kraju dana. Sve to skupa naravno utječe na temperature, vrijednosti će se kretati od minus 10 do minus 5. Što se tiče kopnenih predjela tijekom nadolazeće noći i jutra, na moru od 1 do 7 može biti naravno malo niže, osobito na sjevernom dijelu obale Jadrana. Sutra će temperature biti uglavnom od minus 3 do 1 u kopnenim predjelima, na Jadranu od 7 do 12. I dalje, dakle, hladno, osobito u noćnim i jutarnjim satima. Prema kraju tjedna ipak polako će te temperature rasti, no ono osjetnije zatopljenje izgledno je u novom tjednu, osobito u njegovom drugom dijelu. Možemo vidjeti da će novi tjedan, kako sada stvari stoje, početi i nestabilno ponovno uz nešto češću oborinu. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje novi tjedan donosi kišu, ali narednih dana stabilno i na moru isto tako hladno. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Sada na kraju samo
na hrvatskom. Ostanite i dalje uz naš program. Možete pronaći više informacija na našem portalu n1info.hr, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Kao što vidite, ovdje dominira naslovnicom intervju saborske zastupnice Možemo Sandre Benčić, koja je gostovala u našem newsroomu i govorila o kvalitetama koje bi trebao imati glavni državni odvjetnik. Prema fotografiji vidite, prema njezinom mišljenju, to sigurno nije Ivan Turudić koji se prijavio za taj posao. Ostanite uz naš program, rekao sam, jer slijedi naš Newsnight u 20 sati. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1. Mi se vidimo ponovno sutra u 18 sati. Doviđenja.